Pa reagirat će nadležna državna tijela. Dakle, ako će netko isticati simbole koji će veličati poraženu ideologiju i režim nezavisne države Hrvatske, tada će sasvim sigurno policija postupati sukladno zakonu. Ali mi idemo tamo u dobroj vjeri, vjerujem da svi oni koji će danas biti na misiji idu tamo komemorirati žrtvu, prisjećati se i sjetiti se onih koji su ubijeni na vrlo svirep podmukao način. Mi ne obilježavamo i ne slavimo nikakvu poraženu ideologiju, niti poraženi režim, već se sjećamo žrtve. To smo dužni činiti, to je civilizacijski doseg i to čini i radi svaka demokratska i civilizirana država.